Wow! Djevojke prave nove kuće. Ne mogu vjerovati da sam te napokon pronašao. Imam narudžbu za tebe. U redu. Sladoled. Ti dodaj čokoladicu. Ups, oprosti. Jeli ste picu? Pa, moram ići. Dajte mu 5 zvjezdica na aplikaciji. Wow, dostavljač radi prebrzo. Imam sladoled. O, to je na krovu moje kuće. Čekaj, znam što ću učiniti. Ukrasit ću svoju kuću. Trebamo kantu sladoleda. Nešto kao jagoda milkshake. Nekoliko krafni. Također šećerna vuna. Volim to. Trebalo bi mi više žitarica za doručak ovdje. I malo ružičaste boje. O, teško je. U redu. Uspio sam. Sve što preostaje je izliti cijelu kantu na moju kuću. Počnimo s krovom. Napokon sam završio s ukrašavanjem krova. Sad šlag za rubove. To je nevjerojatno lijepo i ukusno. Malo šarenih mrvica. Nikad ih nema previše. Više i više i više. Čekaj, nešto nedostaje. Trešnja na torti. Ali u mom slučaju... Hvala ti. Skoro gotovo. Lijepo je. O, čokolado, hajde. Evo nas. O, to je bilo Pa, bolno, da ću ali ti- sam smislio sjajnu ideju. Stavimo par M&M-a na moju čokoladu. I sad ću čekat. Ovo, pogledaj, super je veliko. Savršeno. Malo teže, ali ću ovo pričvrstiti na moj krov. Savršeno. A što je s Britney? O, upravo sam se probudio od pice. Hvala na Je li gledanju. dobra? O, prekrasna je. I miriše tako nevjerojatno. Ukusna je. Čekaj, dobio sam sjajnu ideju. Stavimo moju picu na cestu. To je bilo lako. Vau, izgleda odlično. Idemo dalje. Pogledaj krafnu. Mislim, izgleda tako ukusno. Definitivno bih trebao ukrasiti svoju kuću njome. Par lizalica na zidovima. Ni to ne bi škodilo. Oh, tako je svjetlo. Mislim da bi i ograda od šećernih štapova bila lijepa. Stavimo ih nekoliko ovdje i zavežemo slatku mašnu oko njih. Prekrasno je. Kao da sam u snu. Hej, Chloe, makni se s mog travnjaka sa svojom čokoladom. Oh, nema veze. Napravit ću si lijep dom i travnjak. U redu, treba mu nekoliko čokolada i maltezer s kuglica. Dekoriram cijelu kuću s njima. Baš je fora uvijek imati nešto za grickanje od kućnih ukrasa. Neke M&M bombone da to uljepšamo i napravit ćemo ogradu. Bit će napravljena od KitKat pakiranja. Savršeno! Obožavam to! Brittany, već sam počela ukrašavati kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično! Sad pravim ogradu od nekih staklenki umaka. Evo, kuhaj! Moji omiljeni burgeri izgledaju tako cool. Savršen ukras. Oh, samo pogledaj ovo. Toliko burgera i pizza okvir na mom prozoru. Mljac. Wow. Tako cool! Spotaknula sam se, ali sam u redu. Hajdemo malo razgovarati. Jesi li... Pa, nešto ću na to stati. I čokoladna fontana na travnjaku. Fino. Pokušajmo dok nitko ne gleda. Oh, pogledaj to. Moj gnijome je sada bez čokolade. I bit ću ovdje. To je bilo zabavno.
Ali imam nešto zanimljivo planirano. Moja omiljena Haba Buba guma. Tako je ukusna. Hajdemo nešto isplanirati. Pogledaj. Cvijet od lizalice. I kuhaju mi se hot dogovi. I pijem malo Coca-Cole. Ups. Hej, ekipa. Bog, susjedi. Mislim da djevojke nisu konzerve hot dogova. Oni su mora. Papa Sweet Tooth, idemo dalje. Kuća iznutra izgleda dosadno i neprivlačno. Moramo smislit nešto. Popravit ćemo to. Stavit ćemo stol i stolicu ovdje. Moja omiljena gazirana pića i grickalice. Ovo je tako dobro. Čekaj, imam ideju. Neke LED svjetiljke. I moji omiljeni plakati moje omiljene hrane. Pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda mega ukusno i lijepo posvuda. Sjajno! Moja kuća je tako tmurna. Moramo nešto učiniti u vezi toga. Polica s čokoladom ovdje za set za čaj. O, mačkice, čuvat ćeš moju kuću. Oh ne, previše je ukusno. Stvarno sam to Hladnjak pun poslastica ovdje. To je bilo teško. Oh da, pogledaj ovo. Ukusno je. Trebali bismo nešto prigristi. Čekaj. Imam sjajnu ideju. Objesit ću slike mojih omiljenih čokolada na zidove. O, Mars mi je najdraži. Također, Stavit ću lampu, kaktus i kasicu prasicu. Apsolutno sam oduševljen. Pogledaj moj jastuk. U redu, stavit ću ovdje stol. evo pogledaj ovo svježi bombon. Prekrasna! Stolac! I možemo se odmoriti i nešto prigristi. Ali zidovi su tako dosadni. Imam ideju. Mogla bih ukrasiti zidove s maršmelovima. Biće tako slatko i lijepo. Nevjerojatno. Ostavi loptu. Što je s plafonom? U redu. Imam svoju omiljenu šećernu vunu. Kad to Vidimo pričvrstim se, Lincolne. tada ću imati najslađi i najsimpatičniji šećerni oblak na stropu ikad. Prekrasno je. Neka svjetla. To je čarobno. Samo pogledaj. Wow! Vaše kuće izgledaju nevjerojatno lijepo. Imat ću sreće sigurno. Hajde mašino, ne iznevjeri me. Želim nešto ukusno. Skittles! Da! Sreća je na mojoj strani danas. Joj, i ja bih trebala imati sreće. Želim nešto ukusno da napravim mi u ljubomornom. Hajde, hajde, mašino. Što? Hrana za mačke? Ovo uopće nisam očekivala. Fuj, tako ti i treba, Jennifer. Oh ne, dobit ću ja svoje ukusne poslastice. Vau, čarobni gumb. Sada ću prvo kliknuti. Što se događa? I evo mojih gostiju. Drago mi je što vas mogu pozdraviti u izazovu, pa je vrijeme da pritisnemo gumb. Jupi! Sada ću sigurno imati sreće. Želim kliknuti na narančasti. Odličan izbor, Jennifer. Što je na semaforu? To je Nutella. Da, imaš sreće jer imam cijelu kantu Nutelle i sve je tvoje, Jennifer. Oh, kako fino miriše. To je Nutella. Neću pobrkati ovaj okus s bilo čim. Uli još, klaune. Ne zadržavaj se. Kako želite. Sve do posljednje kapi. Oh, ups. O, nešto mi je palo na glavu. Da, ovo je kanta u kojoj je bila Nutella i čini se da je to znak da je Nutella gotova. Ako se takva ukusna stvar izlila na sretnu Jennifer, onda ću i ja sigurno imati sreće. Pa, u pravu si, Mia. Dobivaš marshmallows. Imam veliku vreću pa nećeš ostati gladna ni na koji način. Kiša marshmallowa. Uhvatit ću marshmallow u ustima. Uspjelo je. Wow, mislim da imam sjajnu ideju. Jennifer, pripremi obraz. Mia, što radiš?
Ajde, ne viči. Presudi sam. Kakvi su to marshmallows bez nutele? Ukusno. I smislila si sjajan plan. Wow, Mija ima cijelu kutiju marshmallowa. Možda će ih podijeliti sa mnom. Mija, bok. Dugo se nismo vidjele. Mogu li dobiti jedan marshmallow? Želiš li marshmallove? Zašto ne? Izvoli. Mija, što radiš? Neću dijeliti s tobom. Ovo su moji, što znači da ću ih pojesti sve. Pohlepna si. Dakle, ja imam svoje marshmallove. Ovaj gumb je pritisnut. Baci ih meni, klaune. Ne želim te uzrujat, ali to nisu marshmallovi. Što je to? Moja glava! Pazi! Ovo očito nisu mali, mekani marshmallowsi. Toaletni papir? Pa, ovo je sjajna prilika za nasamariti Miju. Sada će znati kako biti pohlepna. Što se događa? Je li to toaletni Što je zamrljano sa mnom? Moraš bolje paziti na svoje stvari. Pohlepna. Vrlo dobro. Sad sam sva u tome. Želim se što prije istuširati. Nema tuša, draga, samo ti i gumbi. Pa, to je u redu. Pritisnut ću 2 odjednom. Odlično rješenje. Med s moka kavom. Da, Mija, bit će spektakularno. Skidaj poklopac, krenimo. Nešto mi je poliveno po glavi. Ima tako sladak okus. To je med. Volim med. Drago mi je da ti se sviđa. A sada će se dogoditi nešto najzanimljivije. Tako dobro. Ne miči se. Sada nešto pada po meni. Nešto bijelo. Je li to snijeg? Ne izgleda tako. Ali brašno. Tako je, uživate? Ti što misliš da bih trebao uživati? Ne znam, Mija, ali izgledaš nevjerojatno. Sjajiš za prag. Manje riječi, više akcije. Jennifer. U redu, ovaj ružičasti gumb izgleda bezopasno. I donijelo ti je hrskave jednorog prstenove. Čestitam. Wow, već ih mogu okusit. Onda te neću mučit. Otvori usta šire, Jennifer. Maljac. Uživaj, draga. Sreća se može u bilo kojem trenutku okrenuti. Znam. Imam kantu nutele. Možeš skupljati prstenove u nju i bit će mnogo zgodnije jesti ih na ovaj način. Tako dobro. Možeš zgrabiti cijelu šaku odjednom. Ukusno. Volio bih da je svaki dan ovakav. Jennifer, drago mi je da si sretna. A da biste bili još sretniji, trebate dodati nešto. Što radiš? Imaš mlijeko. Što je suhi doručak bez mlijeka? Vrlo pametno, Jennifer. Pa, eto, tako puno bolje. Stavit ću kantu ispod mlaza i dok se mlijeko skuplja, možeš ga i onako žvakati. Tako dobro. Hej, klaune, a što sa mnom? Pogledaj, pritisnuo sam gumb. Bolje da izbaciš ukusne stvari. Ne želim te uzrujat, Mija, ali pseća hrana se teško može nazvati ukusnom, ali će sigurno biti zabavno. Kakav smrad! Nisam računao na to. Dosta je već. Dosta! Ne želim se više igrati tvojih igara, klaune. Zaustavite mašine. Dok si u kutiji, Mija, moja pravila vrijede. Kad izađemo odavde, bolje ti je da se držiš podalje. Kakva sreća da imam Miju. Užitak ju je gledati. Ali nema vremena za gledanje, pritišćem gumbe. I budući da imam sreće danas, pritisnut ću 2 odjednom. Hrabro, a kao i svaka hrabra odluka, ima posljedice. Moja omiljena kombinacija je na ekranu. Počnimo s jajima. Perje? Čekaj, jesu li to kamenčići? Ne, to su sirova jaja. Pa, to je peh, pravo u lice. Ajde, Jennifer, jesi li se razveselila? Ako se sjećaš, pritisnula si 2 gumba. To nije sve. Sad perje. Perje, cijela hrpa. Da, sreća mi se stvarno okrenula. Kao da sam sada kokoš. To si mi učinio, klaune. Fuj. Perje ti baš dobro stoji, Jennifer. Pogledaj se. Zašto se smijemo? Gomb, Mija, izvoli. Pa, koji da pritisnem? U redu, Wow, to je baš sreća. Tabasco. Mija, drži se čvrsto i bolje ti je da ne otvaraš usta. Pa, hvala na savjetu. Mogao si samo ne proliti umak po meni.
To su pravila, Mia, stoga moramo biti strpljivi. Samo moraš čekati da završi. Pa, to je to. Oh, još uvijek mi je u ustima peče. Nevjerojatno. O ne, klaun je u plamenu. Pomoć. Nije bilo razloga proliti tabasko umak po ljudima. Tako neka bude, Mia, pomoći ću ti. Obući ću odjelo, sada sam poput pravog vatrogasca. Vrijeme je da ugasim ovaj plamen. Hvala. Sad sam potpuno mokar, ali nema vatre. Sjajan posao. A, to je sjajno. Mislim da je izazov bio uspješan. Želim početi s Coca-Colom. Nadam se da me nećeš razočarat. Što? Tvoje nezdrave gazirane napitke? I jednostavno, što tu ima za kuhat? Samo uzmi svoju običnu kolu. Zaista ga želim otvoriti i isprobat. Mislim da Emi neće smetati ako to učinim. Volim kolu. Prokletstvo. Gotovo je. Znači, ipak ću ga morat kuhat. Zato mi treba nekoliko čokoladnih pločica u vrućoj tavi da se otope. Da, pričekat ću malo. Dobro, sada... O, kako je bolno i vruće. Au, trebaš imati posebne rukavice, draga. Drži to tako da se više ne opečeš. Hvala, bako. Dakle, sada ovu tekuću čokoladu treba uliti u bocu. Tako da Ema do kraja misli da je to samo obična kola. I to nije sve. Sada je vrijeme za Eminemove bombone. Samo kako ih otvoriti? Mlado, samo trebaš skinuti rukavice. Tako je. Opet hvala, baka. Otvori slatkiše i također ih napuni u bocu. Ispalo je, naravno, ukusno, ali nimalo korisno. Kola uopće nije baš korisna. Borovnice i med su nešto drugo. Ako ih pomiješate, dobit ćete nešto apsolutno nevjerojatno. Tako si mi. Wow. Glavna stvar je Redovito. miješati Oralno. uobičajeni nered. Tako je, ali ovdje još nije gotovo. Sada bocu treba staviti u hladnjak da se ohladi. Fajn. Pa, da ne gubimo vrijeme, nastavit ću poslije. Ovo je sve potpuna glupost. Ukusan napitak trebao bi se praviti koristeći sasvim druge sastojke. Trebate početi s ružičastom nutelom. Znam da je svi vole. Napravit ću sjajnu jestivu bocu od nje. Sada ga mogu napuniti bilo čime što želim, na primjer šlagom. I jagode. I malo biskvica. Sada jedino što preostaje je skupiti ovu ljepotu. Da. Dobar tek. To je previše teško. Imam i čokoladnu kolu, ali bilo ju je puno lakše napraviti. Čekaj, gdje je baka? U redu. Pa, dok sam čekala, uspjela sam isplesti cijeli šik džemper. Imam spremnu kolu tamo. Vrijeme je da odem do svoje unuke da je isproba. Postao sam prilično star. Zaboravio sam na etiketu, ali brzo ću to popraviti. Vrijeme je da probate svoju Vjerojatno kolu. ću početi s onim koji izgleda... Najviše je poput originalnog. Čini se da tamo unutra nešto ima. Nadam se da je nešto jako ukusno. Tako super! To su M&M's. Vrlo ukusna čokolada. Sviđa mi se. Tako ukusno. Još samo trebam probati druge dvije. Možda ću sljedeći put probati srednju kopiju. Wow, tako su gusti i... Nešto je unutra. Nadam se da je također vrlo ukusno. Wow. Izgleda kao pogledaj. neka vrsta sirupa.
Med s borovnicama. Baka zna Volim. što ja Zadnji je ovdje. volim. Probajmo glamuroznu ružičastu kolu. Čini se da unutra ima nešto vrlo slično kolaču. Saznat ću kada izrežem bocu nožem. I stvarno je torta. Kako je to ukusno! Šef Roze pobjeđuje u ovom krugu. Bilo je očito. Nije uzalud da kuham kao profesionalac. Ovaj put moraš napraviti burger. Burger? Ha, to je lako. Ja sam... Grr, štetni su. Suzi uopće ne sluša. Pa, imat ćemo manje konkurenata ovdje. Pa, trebala bi početi kuhati s kotletima. Naravno, napravit ću ih svojim vlastitim rukama. Svojom ljubavlju od moje unuke. A, tko još osim unuke? Napravit ću kotletu u obliku srca. Pa, vrijeme je da ga pržim. Vratit ću se uskoro. Vruća velika stvar, kotlet. Čak ću napraviti peciva vlastitim rukama. Osim toga, svako pecivo će imati drugačiji oblik i drugu boju. Emma definitivno nije probala takve pečene burgere nigdje drugdje. Jedino što preostaje je pričekati dok moj plamenik ne učini da se ova peciva digne. Kako fino miriše moj kotlet. Emma definitivno neće moći odoljeti. Tako dobro. Stvarno lijepo miriše. Čekaj, što? Zar već trebaš kuhati? Spreman? K vragu. Neću imat vremena. Morat ćemo naručiti pravi burger iz McDonald'sa, ali Emma ih definitivno obožava. Dobro je što se hrana od tamo donosi vrlo brzo i napravit ću vlastiti burger sa svim ovim sastojcima. Ako ću ga prodavat, onda neka se zove Suzanne Burger. Mislim da će Emma biti apsolutno oduševljena. Kako možeš biti uzbuđen zbog ove brze hrane? Druga stvar su burgeri od šefa. Emma ih sigurno nije probala nigdje drugdje. Rađeni su s dušom i vrlo su originalni. I prelijepo. Samo pogledaj to. Zašto bi hamburgeri trebali biti lijepi? Glavna stvar je da budu ukusni, a općenito nedostaje čak i bakine duše s ljubavlju. Znam svoju unuku, pa će si ona napraviti pravi hamburger bez mene. Odakle početi? 1, 2, 3, 4, 5. Koji ću pojesti? Ovaj. Počet ću s ovim svjetlim burgerima. Nadam se da nisu samo lijepi, već i ukusni. Nije loše. Ali probao sam i bolje burgere prije. Idemo na srednju opciju. Kakva je ovo hrpa? Moram li sam sastaviti burger? Ne, bako, trebala si to napraviti. Evo posljednje opcije koja mi se stvarno sviđa. Nadam se da nije samo ogromna, već i ukusna. O, da! Kao da je sastavljen od svega što volim kod McDonald'sa. Ovo je definitivno najukusniji burger u ovoj rundi. Suzy, čestitam, pobjeda je tvoja. Da, rekla sam ti da je Emma uvijek apsolutno oduševljena s McDonald'som. Jesi li spremna za još jedan krug? Ovaj put moraš napraviti palačinke. Kao iz šale. Pravim palačinke za Emu otkako je bila dijete, tako da znam što voli. Naravno, trebate početi s brašnom. Usput, moje brašno je najbolje. U dubokoj posudi treba ga pomiješati s jajima i mlijekom. Od svega ovoga dobit ćemo sjajno tijesto. Miješanje rukama u posljednjem stablu mrlje. Danas imate posebne uređaje za ovo. Također trebate staviti sve sastojke u jedan spremnik. Međutim, baš i ne volim mlijeko, ali kola je druga stvar. I u svakom slučaju, zašto ne dodati palačinkama sve što Emma toliko voli? Na primjer, bombone Skittles. Ne smijemo zaboraviti na Dorito chips i
Nešto marshmallova neće škoditi. Ups. Sada sve ovo treba izmiješati. Ovaj stroj bi to trebao izdržati. Siguran sam da će biti vrlo odvratno. Evo, upravo sam dobio izvrsnu smjesu za palačinke. Već je vrlo ukusna. A sada, treba ga uliti u posebnu štrcaljku kojom ću ga izliti u tavu. Čini se da se baka dosađuje. Hej, jesi li s nama? Oh, stvarno, nešto mi nije jasno. U redu, vrijeme je da počnem pržiti. Emma voli medvjede, pa zašto joj ne bismo napravili slatke bundeve u obliku njihovih ruku? Wow, nisam znao da je to moguće, ali zašto se toliko Pričekajmo truditi? malo. Ulite sve u tavu za prženje. I onda ga okrenite. Suzy, čak ni psi neće jest ovo. Moje palačinke su sasvim druga stvar. Biće posebno ukusne. A kombinirala sam ih sa svježim jagodama i slatkim bananama. I bit će vrlo zgodno jesti sve, jer ću sve staviti na ražnjiće. I ne smijemo zaboraviti na čokoladni sirup. On će učiniti sve još ukusnijim. Pa, zanimljivo je. Naravno, ali Emma će ipak izabrat medvjede. Pogotovo ako ih prelijem šlagom. Ej, a od borovnica ću im napraviti male nosiće. Tako dobro. I s ovom čokoladom. Napravit ću savršeni led. Imaš li sve spremno sada? Kako je? Uf, zašto su mi se palačinke zalijepile? Emma, možeš probati. Tako, zar ne? Ah, što je ovo? Dobar tek. Wow, tako lijepo. Osim treće palačinke. O čemu se radi? Izgleda kao da je već nekoliko puta pojedena. Kako odvratno. Neću pojesti ovu palačinku. Smrdi. I još k tome, fuj. Želi... Ubiti me! Ne, to nije dobro. Vrijeme je da isprobamo male palačinke na bodove. Wow. Tako dobro. Sviđa mi se. Ali sada je red na ove preslatke medvjediće. Samo pogledaj koliko su slatki. Također su vrlo ukusni. Bako, stvarno radiš najbolje palačinke. Čestitke na pobjedi! Rekao sam ti da poznajem svoju unuku bolje od bilo koga. Gdje smo? Sada smo zaključani ovdje. Ipak, prestani vikati. Čini se da ovdje ima nešto vrlo zanimljivo. Mary, što radiš? Pokušavam otvoriti ove kutije. Pitam se što je unutra. Da vidimo. Pogledaj, tamo je još nešto. Vjerojatno je ključ u ovoj kutiji. Ne idem unutra. U redu. Predlažem da ovo riješim uz pomoć rime. Idem uzeti ključ. Očito ću se morati popeti po ključ. Vau, unutra je nešto mokro. Vjerojatno obična voda. U redu. Da vidimo. Ovo nije ključ. To je riba. Pogledaj kako je lijepa. Bolje da ju što prije vratim u vodu. I još nas zanima nešto drugo. I tu je ključ. Marija, dođi sa mnom. Crveni ključ znači da možeš otvoriti crveni sef. Otvorimo ga i pogledajmo. Čekaj, dinamit? Ovdje je dinamit. O, užas, što da radimo? Što ćemo... Imam ideju. Nadam se da sam ponio kliješta za rezanje žice sa sobom. Tu je. Mary, hoćeš li prerezati žicu? Bolje da to ti učiniš. Pokušat ću. Nadajmo se da neću eksplodirati s ovim dinamitom. Čini se da će žuta žica biti pravo rješenje. Ah, uspjelo je.
Ništa nije uspjelo, ali sada stvarno trebam tvoju četku. O, bingo. Ovo je potpuno grozno. Mary, možeš li prestati biti lijena? Bolje idi po sljedeći ključ. Hajde! U redu, jaka sam. Mogu to podnijeti. Pitam se što je to. Pogledajmo neka uši. To je marmeladno pivo! Usput, prilično je ukusno, ali radije trebam dobiti ključ. Evo ga, i ne želim ga ispustiti. Mia, otvori sef. Evo još jednog. Hajde, sama. Dakle, da vidimo. Wow! Pa sada imam šljokice po cijelom licu. Može se skinuti kod kuće šminkom. Zašto ti treba šminka? Bolje potraži ključ. Idemo. Možemo se samo nadati da unutra nema ničega vrlo strašnog. Zanimljivo. Nešto se pomiče. Možda dinosaur ili krokodil. Ne, preveliki su. Pogledajmo što je unutra. Vau, nikad prije nisam vidjela pravog kameleona. Tako je sladak. Mislim da ću ga poslati tamo da se odmori. Treba mi samo ključ. Evo ga. Vrijeme je da otvorimo spremnik za žito. Dobro, da vidimo. Pitam se što je unutra. Kako koristiti ovu žvakaču za novac? Da vidimo. Wow! Koliko novca ima! I sve je to za mene? Osjećam se kao najbogatija djevojka na svijetu. Miris novka. Tako sam bogat. Sve dobre stvari dolaze kraju. Vrati mi novac i uzmi sljedeći ključ za nas. Ako malo zaviram. Vidim sve. Onda ću morati pošteno nabaviti ključ. Unutra je nešto ugodno na dodir. Osjeća Do se te kao... mjere. I evo ključa. Vrijeme je za otvaranje. Kad blues kažu. U redu. Pitam se što će se dogoditi ako ja... Čekaj, što? Što će se dogoditi ako povučem vezicu? Pa, petla je uzrokovala... Ima gomila orbez kuglica za pasti. Povuci još malo. Ja sam prava kraljica Orbeza. Cool. Da! Pa. Čini se da se pojavio novi ključ. Vrijeme je da to uzmem. Pitam se što je to. Oni su crvi! O ne, moramo što prije uzeti ključ i nikad više ne dirati ovo. Pozvat će mi! Mary, spasi me! Sve će se prodat samo od sebe. Kako super! Dobio sam ružičasto ci. Unutar kojeg je ružičasta, ali uopće nije. To Ovdje je ipak... smiješno. Pa, učinit ću ti ovo ako misliš da je to smiješno. Mary, tvoj je red. Za crve. Ovo Zapravo, je... strašno je Onda staviti tamo... ruke... opet je ružno. Ali morat ćeš uzeti ključ. Prošla sam kroz rat. I tako ćeš i ti morati proći kroz nešto strašno. Što... Gdje je to? To je oko. Marmelada i vrlo ukusno oko. Što radiš? To je samo slatkiš. Potraži ključ dalje. Evo ga. Vrijeme je za plavi sef. Idemo ga otvoriti. Jedva čekam vidjeti što je unutra. Mia, želim ti dati priliku da pritisneš ovaj gumb. Gotovo! Pa dobro. Oh. Čekaj, što? Bilo je uzalud, kliknuo sam na to. Inače,
Neću stajati ispod ove plave grozote. Pa, idem po sljedeći ključ. Što je to? Kosa? Odvratno. Fuj. Kakva grozota. Nisam to namjerno napravio. I gdje je taj glupi ključ? Evo ga. Vrijeme je da otključamo najmračniji od svih sefova. Ispada da u najmračnijem sefu ima slatkiša. Ovdje je gomila Oreo keksa. Mia, mogla bi mi barem jedan keks dati? Hvala ti. Nom nom. Što? Nom nom. O moj Bože. Mia, tako si pohlepna. Pojela si sve kekse. Bilo je tako ukusno. Prvo, moram pronaći. Nešto ljigavo. Izgleda kao sirova jaja. Ali trebam pronaći ključ. Tamo je. Dakle, da vidimo što je u žutom sefu. Mia, zar ga ne želiš otvoriti? Onda to neću dopustiti. Povuci se. Tamo je očito nešto cool. Stvarno ima nešto u tome. Nisam dugo vidio ništa smiješnije. Prestani se smijati. Bolje idi i uzmi zadnji ključ. Hajde, Mia. Tako si kukavica. U redu, Što je unutra? To su crvi. Moramo što prije nabaviti ključ. Zamalo sam se onesvijestio od straha. Nadam se da ima nešto cool u ovom trezoru. Tu je naš ključ za slobodu. Prošli smo izazov. Vrijeme je da izađemo. Wuhu! To je bilo sjajno, ali moramo ići. Uspjelo je. Idemo van. Pretplatite se na Barada, tada sigurno nećete propustiti iste uzbudljive. Želim da mi napraviš burger u prvom krugu. Veliki i ukusan. Burger? Naravno. Mijau! Nikada u životu nisam napravio burger, ali bio bih jako sretan to učiniti. Prvo, kao čvrsta masna riba, dobra stvar je što mogu otvoriti konzervu svojim oštrim kandžama. Riba će zamijeniti pljeskavicu u mom burgeru. Više volim ribu. Sad mi treba nož. Zašto? Ne brini, neću te povrijediti. Samo trebam narezati rajčicu i sir. Nije pravi burger bez toga. Kakav miris. Spreman za jesti. I želim napraviti slatki hamburger. Slatko pecivo će imati marmelade. Baskin Robbins jagodni sladoled. Obožavam ga. I u obliku je srca. Još malo kiselih gumenih bombona i slatkog sirupa od jagode. Druga peciva i vojla. Moj burger je gotov. Mislim da će se Lensleyu svidjeti. Svidjet će joj se. Tko je tamo bio sretan zbog toga? Ne možeš se zasititi tog burgera. Trebao bi prestati smijati se. Naučit ću te puno. To je to. Izgorit ću ga za tebe. Nemoj se usudit. Hej, gospođice Flower. Prestani s tim. Ne razumijem. Uhvatio sam ga. Pa, moja brzina je na vrhuncu. A evo i vode. Za tebe. Dobro, dosta zezanja. Vrijeme je za kuhanje. Mislim da ću početi s pecivima. I trebamo napraviti tijesto za to. Savršeno. Ali
Ali to nije sve. Ne smijemo zaboraviti na povrće. Moramo ih rezati na tanke kriške. A ako neke trebaju. Ukusna pljeskavica je osnova za burger. I umak je također vrlo važan. Zapravo ću ga sam napraviti. Mislim da pljeskavica ispada izvrsna. Oh da, sve se slaže. Ovo je definitivno burger koji će svi voljeti. Ne samo da je velik, već je i nestvarno sočan i ukusan. Oh, pogledaj kako je lijepo. Svi će ga voljeti. O da, savršeno. Tako je, čak sam i ja gladan. Idemo. Oh, to je za Lindsay. Wow, svi hamburgeri izgledaju stvarno dobro. Jedan izuzetak. Gospodine mačkice, što si učinio? O, miriše tako dobro. Ne želim ga ni probati. Radije bih probala ovaj slatki ružičasti burger koji mi je Chloe napravila. To je sladak burger. To je prilično sjajno. Preostaje samo probati veliki burger šefa Ethana. To nije samo burger, to je cijela torta. O, okus je nevjerojatan. Ti si pobjednik. Da. Da, znao sam da ću pobijediti. Naposljetku, ja sam kuhar. Da. Previše misliš o sebi. Dođi ovamo. O moj Bože. O, mi smo Chef Ethan. O ne, zvijer je u gradu. Ma ne, šalim se. Opet sam gladan pa mi napravi ukusna jaja. Volio bih to. Pa, lako kao ništa. Pa, pogledaj ovu plijesan koju imam. Zapravit ću slatka jaja. O, pogledajte oči. Nevjerojatno. Sada je preostalo samo dodati uši i puricu. Stavimo ga na tanjur. Eto ga, detalji, umjetničko djelo. Nevjerojatno. Jogurt je tako ukusan. Iskoristit ću ostatak jogurta da napravim svoj desert. Znam da je Lindsay htjela jaja, ali napravit ću nešto nevjerojatno cool. Umjesto žutanjka upotrijebit ću konzervirane breskve. Jedva čekam probati. Nevjerojatno. Dakle, stavljamo breskvu u naš jogurt. Zapravo, 2 breskve. I pogledaj, izgleda kao jaja. Izgleda tako, ali to nije to. Napravit ću najautentičnija jaja s povrćem. Zato ne trebam samo jaja, već i povrće. Sipam to baš ovdje. I ravno u pečnicu. Savršeno. Osnova za moja jaja je gotova. Sada ćemo je zarolati u rolat. Ovaj rolat može se posuti sirom. Što više sira, to bolje. Što misliš? Izgleda prilično ukusno po mom mišljenju. Slažem se. Tako je dobro. Čekaj. Gdje mi je jogurt? Mislim da znam tko ga je pojeo. Tvoji otisci šapa su te odali, mačko. Srami se, ne viči na mene. Hajde, požuri. Umirem od gladi. Dobar tek. Oh, zanimljivo. U redu. Tako slatko. Chloe, što si učinila? Unutra su samo žumanjci. U redu, probajmo.
Možda ima dublje značenje. To su breskve. Iskreno, tako. Očekivao sam više. Šef, etanova rolada izgleda bolje. Ne štedite na siru i volim to. Sad ćemo morati probati jaja od gospodina Mačka. Do sada, ovo je najslađe. Ovo je tako dobro. Gospodine Mačak, čestitam vam na zasluženoj pobjedi. Volim te, Mačku. Nemoj me otpisati. Ali još uvijek sam mačka. Izazov s kućama iste boje. Idemo. Ne, cure, ne brinite. Sve sam naručila. I evo naše dostave. Super! Hajmo raspakirati kutije i početi pripremati naše kuće. Hvala što ste gledali. Šta je to? Jesam li trčao po svom imanju? Ne! Očisti to, molim te. To je puno bolje. Ovaj štakor izgleda slatko. Ima toliko prašine. Vidim da svi počinju s uređenjem svojih kuća. Ja već znam što trebam učiniti. Emma, oprosti! Emma, smiri se! U redu, dobit ćeš poslasticu. I imam savršenu ideju. Pogledaj ovo. Super! Da, izađi odavde. Ovo je moja kuća. Sad ću je obojiti u plavo. Eto, pogledaj ovaj krov. Super! I hajdemo ukrasiti i tamo. To je staza za moje cool autiće. Ne znam. I možemo ovdje staviti zastavu da svi znaju tko ovdje živi. Nema ništa krivo sa mnom. Samo sam željela staviti žute oznake oko kuće, ali nije uspjelo. Pokušajmo ponovno. Nadam se da je to puno bolje. Sada trebam napuhati balon. Idemo! Napravit ću najljepšu kuću na svijetu. Odakle je to došlo? Mary, je li to tvoj balon? Mary, imaš tako ljubku kuću. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kreni. Čak i gore. Emma, jesi li vidjela Marinu kuću? Dečki su već ukrasili svoje kuće. Što da ja radim? U redu, imam ružičasti tepih u kutiji. Hajde! To je! Nije tako lako kao što sam mislio. Ipak, znam nekoga tko mi može pomoći. Majstor, jel tako? Mogu učiniti bilo što... Halo? Možeš li mi pomoći? Savršeno! Zašto nisam ranije pomislila nazvati vas? Ili brže. Ovo je previše. Kakvo slatko srce. Wow. Hvala! Da, moram ti platiti. Imam puno novca, pa evo ti. Bok, kako ti se sviđa moja kuća? Je li cool? Kakva ukusna banana? Čekaj, mogu je staviti na svoj travnjak i uzgojiti bananu. Na stablu. Čupi. Moje stablo banane već je naraslo. Izgleda nevjerojatno ukusno. Mogu se ovdje opustiti i sunčati. Šešir i veliki ukusni koktel. Savršeno! Super! Šta? Umorna kao banane koje rastu na njezinom travnjaku. Tako sam gladan. Čekaj malo. Imam sjajnu ideju. Mogu napraviti košarkaško igralište. Ovdje ću se jako zabaviti. Ja sam profesionalac. Naposljetku sam košarkaš. Čak su me pozvali na turnire gdje smo bili 3. od 3. Taj prepoznatljiv pokret. Oprosti. Možeš li mi baciti loptu?
si to napravio? I složio sam ljuljačku za travnjak. Mislim da nije tako teško. Vau, uspjela sam! To je baš super! Pustit ću moju omiljenu igračku da se njiše na tome. A ovdje će stajati moj slatki poštanski sandučić. Definitivno mu nedostaje nekoliko slatkih naljepnica da bude ljepši. Što ona radi tamo? A što Mike radi? Čekaj, vidiš? I ja želim poštanski sandučić. Upravo sam dobila ideju. Pretvorit ću ovu običnu žutu kutiju u nešto nevjerojatno. Imat ćemo cvijeće tamo. Prekrasno! Što? Cure su napravile svoje poštanske sandučiće? Neće htjeti. Ova plava kutija izgleda pomalo dosadno, ali imam ideju. Stavimo dinosaura na nju. O, bog poštar! Jesi li mi donio neka pisma? Oh, vau, iz Afrike je. Hvala! Drago mi je da sam vam pomogao i imam vas, gospodine. Postoji jedan What's in there rats taj garage reda daj se. Ugrizao me tvoj poštanski sandučić, misliš? Ti nemaš pisma! Wow! Tko je ova ljepotica? Prevlačenje Izgledaš olovom. fantastično. Tako si lijepa. Pa, imam pismo za tebe. Kraljice ljepote. Hvala. Samo budi na nogama sljedeći put. Vidim da su svi imali vremena ukrasiti svoje travnjake. Što radiš? Bok Mike, što radiš? Pa, Vrijeme je da stavit ću ukrasite travnje svoje bubu kuće iznutra. Vau. Super! Vau. O, što misliš? Mi ćemo te platiti, Maja. I stavit ćemo plavu pjenu na pod. Što još trebam napraviti? Tako je! Trebam policu za sve svoje žvakaće gume i igračku. Izgledaju odlično ovdje. Sjajno! Doviđenja. Doviđenja. Huggy Wuggy, čuvaj moju igračku. Sada trebam pričvrstiti nekoliko dijamanata koje sam nedavno pronašao u Minecraftu na zid. Dobro obavljeno. Odmah uđi u moj T-ball. Savršeno! I trebam mjesto za svog novog štakora ljubimca. Zvaću ga Jack. Napravit ćemo si prostor za igru. Idemo ga postaviti. To je baš cool. Wow! Mike je super uredio svoju sobu. Mislim da bih trebao napraviti nešto slično, ali u svom stilu. Prvo, da se pozabavimo zidovima. Definitivno mi treba malo više ružičaste ovdje, a moja ružičasta laka za nokte će mi pomoći s tim. U redu, sve izgleda baš onako kako sam željela. Super! A sada još par ružičastih oblaka i slika s mojim dečkom. Idemo! O, i tako lijepo izgledaju zajedno. Ovdje će savršeno odgovarati T-bone. Vidiš? To je moj slatki dekor. O da, glazba nikad ne škodi. Očišljaću se ovdje, dakle. Pomoć! Žao mi je. Nevjerojatno! A evo moje debele mačke. Oh, ti si najnevjerojatnija mačka na svijetu. Volim te! Je li već svatko uredio svoju sobu, a ja nisam? Sve ovo treba odmah promijeniti. Moram obojiti zidove u svoju omiljenu žutu boju. Želim sunčanu sobu da uvijek bude topla i pozitivna. O, kako je lijepo. Sada idemo dalje. Trebam malo pijeska kako bi se osjećao kao na plaži. I moja mala slatka patkica. Na zid ćeš ići. Ovdje je cijela polica mojih omiljenih igračaka. Bog svima!
Volim vas sve. A tu je i kutak gdje mogu crtati i svirati svoj ukulele. I ova slika bi izgledala odlično baš ovdje. Pogledaj to! To je slika mene i mog psa Jerrya. Jerry, kaži što? Evo ti tvoj mali kutak, druškane. Jerry, želiš li kost? Želiš kost? Izvoli. Dobar dečko. Ove kuće su nevjerojatne.